ćemo da tebe. Pa svi ćemo da umri. On će kad god obrži. Pa svi ćemo mi umri. Znate kako? A ko je umri? Ja sam čekio prije godinu dana pa nisam. Ajde, ajde, ništa. Ja vas sad pitam ovako, otvoreno pre svima, recite mi. Ne postoji razlika, mi ne cijenimo liječnike u dvije kategorije. Oni koji liječe bolesne ljude, svaka im čast. Onaj koji transportira, koji na mjesta košti nakon saobraćajke, koji vam spašava život kad ste vi bolesni. Tom liječniku kapa do poda i kleknut ću mu ljubiću u noge. Ovi idioti koji tjeraju ljude da se cijepe, a da ne odgovaraju za posljedice tog cijepljenja i ne znaju vratiti dijete u početno stanje, to su idioti. To nagađaju, gledaju u kuglu gledaju i ne znaju da to odgovore. Ja da vas sad pitam ovako, da vi od vaša auto odnesete na servis i da dođete nakon dva sata, ispravno auto, mislim na servis, redovno, koji je ispravno, dođete nakon par sati po taj auto i taj jadni mehaničar, serviser vam kaže, znate, doktore, ja sam pokušao ovo, ono, ali ovo je puklo, to se više ne da popraviti i ja više ne znam šta da napravim s tim autom. Vi bi njemu rekli da je idiot, neznalica i da je glupan, je tako? Kad dijete zdravo, a smijete cijepiti samo potpuno zdravo dijete, ne smije se cijepiti bolesno dijete, mislim, šmrkavo i s temperaturom. To vam piše u svakom protokolu o cijepljenju. Ok, vi znači dobijete 1000 zdrave djece, cijepite ih i od tih 1000 koliko ostane zdravo? Ne ostaje 1000. Nikako. I da li znate vratiti? Evo sad pitanje. Možda na milion. Nemojte se igrati sa milionima. Ko ste vi, ja prava? Vlado Šegon iz Pule. Ovako, ja vas samo jedno stavljam. Ste vi liječnik, doktor Šegon? Molim? Nisam liječnik, ali volim liječnik, samo liječnicima razgovaram. A vi ste gospodine tko? Ajde ovako, samo da... Bojite se da ćemo vas zaraziti. Karlić, ovako, gospodine, da završimo. Samo možemo završiti. Evo, imamo čas, bravo! Dakle, imamo neko ko hoće razgovarati s ljudima koji su već završili. Hvala vam. Kako se zove, gospodine? Od 1000 ljudi, djece koje su cijepljene, potpuno zdrava djeca, ja nemojte se igrati sa postocima, ja ću vam kazati. Ja ću vam kazati, postoji 10-godišnji prosjek u Hrvatskoj, vam je da je od 1,1 do 1,8% ljudi koji imaju kontraindikacije, znači djeca koji imaju kontraindikacije. I zbog tih 1,1, 1,8%, mi smo jedina glupa nacija koju moramo tjerati ostali 98% da se cijepe i da riskiraju. Jer to vama normalno? Jer to vama normalno? Niste me pratili. Ko tjerao? Pa ko je? Zakon, jer je obavezan. Zakon, obavezno cijepljenje. Pedijatrijsko cijepljenje. Pa zato što postoje takve bolesti, da će vam dijete ostati invalid. Znate li koliko postoje? Jel bi vi htjeli riskirati da vam dijete bude invalid to do sutra? Pa od koje bolesti? Od koje bolesti? Da ima dječju paralizu. Kad je bila zadnje put dječja paralizu? Zato što se cijepi je nema. Ma nije točno. Ma nije točno. Ma on naš paralizu. To je cijepio nano čestice aluminija. Nano čestice aluminija. Evo imam pitanje. Evo nemoj znam odgovor. Koliko je djece u svijetu bez drugih morbiditeta umrlo od covida ili od paralize neka od covida koliko znam ja nitko da nitko zašto je cijep
cijepiti onda? E sad, zašto onda cijepiti? Koji je razlog da ćemo cijepiti našu djecu od bolesti od koje nitko u svijetu nije umro? Da li znate, u Americi... Ja vam nisam stručnjak, ni infektolog, niti ovaj. Ali sad ću vam reći zašto. Zašto kažu zašto cijepe? Zato da spriječe prenos infekcije na starije ljude. To nije to! Odmah, gospodine. Imam znanstveni rad. Virusa ima svoj. Ne. Laž. Treba muž odustila iz reakcije. Zato cijepljenje za djecu i nije obavezno. Andrija Klarić vam kaže, laž, imam dokument, znanstveni rad, u kome piše precizno da će djeca u obiteljima, kada prebole tu bolest, biti zaštita te obitelji. To kaže znanost. Ovo kažu oni koji ne čitaju znanost. A mi čitamo, čak i znamo engleski, vjerovali ili ne. Jedno je to, da preboliš pa se zaštićeš. Ne, jedno je to, to je najbolje. U Americi. Praksa jasna kaže se, e sad vi bi to spriječili. Ali ne bi to bi spriječili. Prvo, djeca se ne moraju cijepiti. Drugo, cijepit će se samo za sada. Ovi potvrde su ucijena za cijepiti. Gospođa Šimetin je rekla da hoće COVID potvrde za djecu. Ne, Markotička rekla da će biti naša dica eksperiment. Gospođa Šimetin je rekla da treba uvesti COVID potvrde. Kako ćete vi danas glasati? Gospodine. A nemojte me to bih kao, znate kako ću glasati? Kako je Letović kao normalan, ozbiljan čovjek? Ne, da ili ne? Da ili ne? Da, pa naravno. Da li vi mislite da COVID potvrde? Dakle, vama je normalno da sad ja i moja obitelj ostaju bez kruha zato što smo zdravi. Dakle, mi smo zdravi i mi ne možemo raditi. Baš ćete moći raditi za to. Da mi objasnio, nisam dovoljno inteligentan. Nisam dovoljno inteligentan objasnio. Što će ljudi ili cijepiti, imati COVID potvrde, ljudi će doći kod vas. Ali cijepljeni se mogu zaraziti. Ne, ja imam svoj džin. Pa da, znam, da. Znate, hoćete vi doći meni. A šta ako vam ja kažem, ovaj je cijepljen i možda zaražen? Šta ćete s njim? Čekaj, ali ja sam cijepljen i... A ne, on je cijepljen, možda vas zaraziti. Jer njega ne testiramo. Ali šansa da prenesem virus je puno ja imam napisano gdje piše da tako nije. Isto. A dam vama da pročitate. Vi meni dajte sve što vi tvrdite da ja pročitam, a ja vama dam sve što ja imam da pročitate. Da li mislite da ovi potvrde... Ja vjerujem u to i zato sam... Gospodine. Nemojte vjerovati. Vjerovanje je stvar religije. Dakle, kad idete u crkvu, vjerujete u Boga. Znanost je sumnjena, ne. Znanost znači sumnja. Ja čitam. Dakle, ja ne vjerujem, nego pročitam što su radili oni... E, pa pokažite mi to što ste pročitali. Dokaz jedan da manje su zaraženi oni koji su cijepljeni. Gdje jedan dokaz? Jedan dokument. Pa vam, kako je, gdje su? 75-80% Ma daj, ne bajam. 20% samo cijepi. To je lako. Sad bi svi liječnici u svijetu lagali. Zašto bi vas liječnici? To je lako. Pa nisu u lansetu pacijenti, nego znanstvenici koji istražuju cijeli svijet. Da li vjerujete akademiku Paveliću? Molim? Da li vjerujete akademiku Paveliću? Jel ste slušali njegovu zadnju? Ovo je jedno pitanje, postavite, molim vas. Evo, Igor ima pitanje. Da li nisam ja došao ovdje da ti se... Ne, da se razumijemo. Mi smo vama zahvalni što s nama razgovarate. Pazite, vi ste jedini... Ajmo pljesak još jedan za gospodina. Dakle, razgovara saborski zastupnik sa narodom. Bravo. Evo, zahvalni smo. Evo, gospodin Igor. Samo jedno pitanje. Da li vi mislite da COVID... Ne možemo raditi. Ne možemo, zato što moramo imati COVID potvrdu svaki dan. Pa imat će ih većina. Gospodin, može to pitanje. Imat će ih većina, šta? I vi imate. I što s onima gdje neće? Ja ovdje ne mogu ući, ali nema COVID potvrdu. Može jedno pitanje. A širite zaraz dok svi drugi. Evo ga. Može samo jedno pitanje, gospodine. Gospodin Igor, evo, pitam vas. Gospodine. Zašto ne možete biti? To znači, liječnik ne može misliti svojom glavom. Ne, ja moram vjerovati zdravstvenoj struci. Moram vjerovati svjetskoj zdravstvenoj struci. Pa čitajte. Evo ovako. Neka vaša Markotička pokaže dokument koji im to tvrdi, a ja ću pokazati kog trenera. Zašto predsjednik? I čitajmo. Evo, zašto predsjednik Johnson engleski tamo se bori jadno za svoj narod? Pa koji Johnson? Pa šta je on? Zašto se bori? Pa dobro, šta je on? Zato što je skoro umro. Pa skoro je umro. Bio je na raspiranje. Igor, gospodine, jedno pitanje. Da li vi mislite kao saborski zastupnik na cijepljene i necijepljene i da dolazi do svađa, da se policajci svađaju s policajcima, da se učitelji svađaju s učiteljima. Dobijamo svaki dan snimke, mučne snimke, gdje se ljudi koji su se do danas bili prijatelji si postaju neprijatelji i gdje COVID potvrde zapravo dovode do segregacije i podjele na cijepljene i necijepljene. Mislite li da se to događa ili ne?
nisam ja ovlašten za davati izjave. Niste ovlašteni. A vas to ne zanima. Recite mi. Ja pričam sa ljudima. Vi ste saborski zastupnik i vas to ne zanima. Treba imati ovlasti od nekoga. Koga od Trenkovića? Govoram sa ljudima. Da li mislite da COVID potvrde dovode do podjela i tenzija u društvu? Da li ne? Nije dobio dozvolu. Ne, mi smo na zakon. I zato vas pitam. Može još jedan. Sve vaše tvrdnje koje tvrdite, jel možete dokazati bilo kojim znanstvenim radom da mi pročitamo, a ovo što ja tvrdim, ja vam prezentiram, odnosno dam vam cloud, vjerojatno znate što je cloud. Cloud, to vam je memorija, okej. Okay. Dam vam link na cloud i vi pročitate. I onda kažete, Andrija, pričaš gluposti, odnosno ti znanstvenici, njih par tisuća koji to pričaju, pričaju gluposti, a gospodin Kajić, gospođa Markotić je genijalci koji sve znaju. Može tako? Ja mislim da bi se... Ali gospodine, vi ste saborski zastupnik. Znanstvenici, znači ovi koji su za cijepljenje i oni koji i su... I ne mogu se dogovoriti. Nema znanstvenog konsenzusa. Pa nema, ali vi na osnovu toga što nema znanstvenog konsenzusa donosite odluku. Prije bi se nas dva dogovorili nego oni. Bi, ali o čemu se radi? Evo upravo ste došli do toga. Dakle, nema znanstvenog konsenzusa oko ovih stvari, a vi donosite odluke na osnovu toga što ga nema. I to se mi bunimo. Kako mi odluku donosite? Pa vi odluku donosite da segregirate dio naroda i se... Kako da, kako da nije? Znači, zašto to napraviti? Kako nije? Bez kojih potvrde ne mogu živjeti više. Gospodine, vi ste saborski zastupnik, ja sam vam samo jedno pitanje htio pitati. Gospodine, ja vas smijem pitati kao saborski zastupnik jedno pitanje. Trgovački centar, bez kojih potvrde ćeš živjeti? Pitam vas. Pa ne, to neće, ne možete. Ajde, probajte. I šta to znači?